pozdravljam i dobrodošli na predstavljanje knjige autora Don Anđelka Kačunka pod naslovom Stop koronacizmu, sloboda naroda. Evo jedan pljesak, dakle, danas se izgubila dobar glas, pa eto, ne može biti ovdje gdje sam, nažalost, ja morao sjesti, ne nažalost, nego iskreno nepripremljen, ali srećom, eto. Drago je, evo, tu sam na kantonu, dakle više nema ženike tih stvari, a za ostalo ćemo se ovako dobro. Svakako, ovo su 30. dani Matice Hrvatske, ovdje u Splitu, Matice naše koja slavi ukupno već 180 godina života, što naravno znači onima koji dišu hrvatski, a onima koji nisu, nažalost, a to je prije svega i ne vidim nikoga naravno od medija, naših kolega ili kojima je to zadnje rupa na svijetu, ali tako je kako je, mislim, to je nama što se kaže naša borba dala, tako da nam preostaje uvijek boriti se do kraja, to je jedino što nam ostaje u životu. Tako da je evo i ova knjiga jedan od priloga o ovoj mukotrpnoj hrvatskoj borbi za dokazivanje da je Hrvatska uistinu zemlja radi koje su mnogi svoje živote žrtvovali i radi koje su i naši branitelji u zadnjem Domovinskom ratu dali sve, dakle, sve ono najviše od sebe što su mogli dati, što Isus rekao, nema od života za prijatelja, za braću, za domovinu, nema veće vrijednosti. Prema tome, dakle, uvijek se moramo sjećati toga i voditi računa da, evo, institucije poput Matice Hrvatske, iako izgleda da su pomalo na izdisaju, ipak još su tu, još Hrvatska nije propala ono što bi rekli. Don Anđelka Kačunka, evo zapravo Snižana sve od srca pozdravlja, to mislim da ne treba isticati. Don Anđelka Kačunka se tako, mislim da nije potrebno ovdje posebno predstavljati, jer se on kao pisac, svećenik prije svega, pisac, publicist u našoj Hrvatskoj, ne samo katoličkoj, nego i široj javnosti, već dugi niz godina ne samo pojavljuje, nego je tu. I što bi neko rekli, on je kao nepomoćna svetkovina, dakle uvijek ćete ga naći negdje od medija, a bilo je to od početka, od Mija, pa evo preko Glasa Koncila, preko Vjesnika, Večernjeg lista, Arene, bilo je još nekih drugih hrvatskog tjednika i tako dalje. A Facebook se preskočio? A to Dom blog. Evo, dakle, on je pisao uvijek onako kako mi mogli reći kako Bog zapovida, onako kako nas je Sveta Mater Crkva naučila i kako su nas naši roditelji odgojili u duhu naše svete vjere i za koju, evo, i dan danas se treba boriti za vjerske ideale, za nacionalne ideale, za vrijednosti koje nisu samo od danas do sutra, nego vrijednosti koje ostaju i za buduće generacije. Evo, pozdravljam, dakle, Don Anđelka Kačunka, trenutno na službi župnog vikara u Otočcu. Uz njega pozdravljam, evo, i Don Jozu Mušića, profesora doktora Don Jozu Mušića, njega isto svi, ja mislim, dobro znate. Don Jozo je isto svećenik prije svega i potom profesor na KBF-u. On je od onih koji se na ovu temu baš o koronacizmu izložio među prvima. Namjerio se na, evo, neke okrunjene glave, kako bi to rekli, ali se nije dao i ostaje uvijek dosljedan onome što je govorio od početka i što često i u svojim dijelima, knjigama navješta, tako recimo, Klasnom Cina, kako se zove, Rad protiv čovjeka, to mi sigurno je najpoznatije djelo, pa da sam ga istini zavolio prelistao, ali to nije, neka ga nabavi, može naći mnogo zanimljivih
priča ne samo na ovu temu, nego i na mnoge druge koje ugrožavaju današnje čovječanstvo, našu civilizaciju, pa i same temelje crkve. I dr. Antun Malović, specijalist internist, tako, jedan od osnivača Hrvatskog katoličkog liječničkog društva. Dakle, njih dvojica, on će govoriti više o ovom aspektu medicinskom, a i Ozo više o ovom teološkom medicinskom, tako više. Pa ćemo vidjeti šta je Bog navrtni i kako budu kako nas bude zapravo i vrijeme, mislim ne mora nas ograničavati, ali to je svakako, mislim da je uvijek pristano bolje govoriti manje nego više. Evo ja za sebe kažem dosta sam govorio, pa ću ja samo po redu najaviti kao prvoga predstavljača dr. Radmila Ozmušića. Hvala. Evo ja ću ostati da se ovdje vidimo. Ovu sam knjigu prihvatio promovirati nekako po liniji ne samo svećeničkoj, nego po liniji teme. Knjigu ćete sam pročitati i o njoj posebno ne trebam govoriti, nego ste nam više htio iskoristiti ovu promociju kao jedan osvrt na razdoblje koje se nas. Knjiga nije znanstveno djelo, ali sabire razne intervente autora koji je hrabro prokazivao zlo pandemije u nezgodno vrijeme i stoga predstavlja jedno dragocjeno svjedočanstvo koje pokazuje da je bilo oni koji nisu šutjeli tijekom nametnutog jednoumlja. Posebno je to dragocjeno što je bilo oni unutar crkve koji nisu šutjeli, tako da evo, to je ono što možemo reći osvjetlalo obraz crkve u toj situaciji. Vidimo da je danas svima laknulo što je COVID represija prestala i skloni smo zaboraviti da je uopće bila, jer i pamtimo po zlu. No oni koji su je promicali stekli su tijekom nje bogato iskustvo koje žele upotrijebiti i to konkretno sve ono što se odnosi na ograničavanje i oduzimanje sloboda običnih ljudi. Tako je nedavno na konferenciji G20 na Baliju u završenom priopćenju odlučeno da je za navodnici buduće pandemije, znači oni govore o budućim pandemijama kao nešto izvjesno i sigurno, a to je jedan pokazatelj da ih ne treba podcijeniti, da ne mislimo da je priča završena. Oni su tada naveli, kaže, na uspjehu postojećih standarda i digitalnih certifikata za COVID-19. Potrebno odmah zahtijevati tada dokaz o cijepljenju, a to su zloglasne cijepne putovnice za sva međunarodna putovanja. Znači oni za buduće pandemije, za koje su mi sigurni da će biti, predviđaju obvezu za međunarodna putovanja da svak mora imati potvrdu o cijepljenju. I tu koriste i navode izričito iskustvo COVID-19, to znači da ovo najnegativnije iskustvo sa COVID potvrdama koji su nam ugrožavali život, da se evo misli to nastaviti i to dakle na jednom međunarodnom planu. Ima i oni koji kažu da bi trebalo spojiti cjepivo protiv COVID-a sa cjepivom protiv gripe. Tako je nedavno jedan političar izjavio, mislim u Americi, da imamo dvije ruke, da nam je Bog dao dvije ruke, jednu da se cijepimo protiv gripe, a drugu da se cijepimo protiv COVID-a. Najbolje kaže to obavite jedno drugo skupa. I jasno, imamo i mnoštvo drugih zamisli i planova na tu temu. Dakle, ovo je bilo bogato iskustvo koje se želi kapitalizirati za budućnost. Nije se tome čuditi jer je ostvaren ogroman profit, a postignuti su i mnogi ciljevi uspostavu novog reseta, mogli bi hrvatski to provesti preustroja, odnosno rušenja starog poretka, a to je kršćanski i narodni poredak. Pošto su ovo pokazalo da je korona i ove mjere da su to ovaj proces ubrzali, rušenje staroga i stvaranje novoga, onda je korona odigrala tu isto jednu veliku ulogu dragocjenu. Slična situacija ležernosti koju sada imali smo i na početku kad su tek počele stizati vijesti o koroni, kako se provode mjere u Kini, u Wuhanu, onda smo mi to jednostavno ignorirali sa uvjerenjem da to nikad neće proći kod nas. Kinezi mogu, oni su totalitarna država, da će neko kod nas nosi maske, predržava se drugih stvari koje su se bili tražili u Kini, to je danas nama tada bilo nezamislivo.
Možemo danas napraviti paralelu, kod nas se o koroni šuti, međutim u Kini se i dalje provode mjere i nisu ništa mijenjali, dapače, i u mnogim gradovima njihovim jednako su oštre i stroge kao što su bile prije. Prema tome, ako je Kina bila na početku korone povučak, moglo bi se dogoditi, ne daj Bože, da ponovno i po drugi put bude povučak. I tu se postavlja pitanje koliko puta trebamo ponoviti gradivo da bi nešto naučili. Da li stvarno moramo imati reprizu korone još jedan put, ili drugi put, ili treći put, da bi onda, dakle, mi izvukli neke zaključke. Da li se tu radi o konformizmu zadnjih stadija koji nas posve paralizira? Svaki ono, dakle, paraliziran svojom udobnošću i ne želi se u ničemu pomaknuti da iskorakne, da nešto učini, da da doprinos, da nešto promijeni. A možda smo i uvjereni da smo mi toliko beznačajni da ne možemo ništa učiniti. Ja se digresija, baš mi se postavilo pitanje kako to da, evo, ove prevare na izborima koje su se dogodile sad u Brazilu, prije toga u Americi, kako to da se odrađuju tako aljkavo. Ako su to velike sile, jedna vele sila kao Amerika, ako već žele prevariti na izborima, a nije problem da to naprave na pametan način, da niko to ne primijeti. Međutim, ako žele da cijeli svijet to primijeti, to je jedna poruka koja se šalje svima nama, da je demokracija pokopana, da u biti pravo mogućnosti glasanja građana danas u jednoj velikoj državi, u velikoj sili svjetskog kao što je Amerika, danas nema. Upitno je ko će ga biti i u drugim zemljama. Možda je takva poruka bila poslana i nama, kad su nam ukrali 2 referenduma, onda je vjerojatno tu isto sadkano to, vi ste, evo, beznačajni, ne možete ništa tu učiniti, zaboravite da vi možete nešto svojim glasovima promijeniti. I onda jasno ljudi upadnu u apatiju, evo, to je ono što stvarno neki povjeruju da su beznačajni, da ne mogu ništa i onda se povuku i gotovo. No, kako vidimo, ljudi se i dalje oboljevaju, iako se o koroni više ne govori. Koji razlog da se više o tome ništa ne govori? Zar nije paradoks da nakon one silne panike koja nam je svima promijenila života na koren, sada odjednom nastupa tajac, kao da ničega nije bilo ili da ničega nema? A možete pitati u bolnici, i dalje ima oni koji su zaraženi, i dalje ima oni koji stradavaju, dakle, ali evo, gdje su te statistike u medijima, dakle, gdje su oni stožeri i tako dalje. Uz to, bili smo prisiljeni kupiti silne količine cjepiva kojima će isteći rok i veliki novac će otići u vjetar, jer one jednostavno ističu. A ljudi se ne cijepi. Znači, sva promidžba nije postigla željeni cilj da ljudi jure na cjepivo na 3., 4., 5., neki već govore da je potrebna 6. doza. Zašto se ne prate nuspojave, već se glumi kao da ih nema? Mi službeno izgleda nemamo niti jednu osobu koja je umrla od posljedica cijepljenja, koliko je meni poznato. Dakle, druge države imaju. Znači, da li je to stvarno da smo mi dobili najbolje cjepivo koje ne uzrokuje nikakve posljedice, dakle, nego je potpuno učinkovito u odnosu na druge zemlje, ili to govori o našoj evidenciji. Dokaz da nije tako, da nuspojava ima, jest da svatko zna više osoba koje su imali negativne posljedice, neki čak i kogne, koje su završile smrću. Svatko od nas među svojim prijateljima, poznanicima, rodbinom i slično ima takve slučajeve koje znaju, koji se govore na neki način ispod, dakle, radara, evo, prolazu nezabilježeni u medijima, ali ljudi to znaju. Ali jednom kad se dogodi katastrofa, kad čovjek umre, dakle, nakon posljedica cijepljenja, nikome se sad ne da, dakle, sad polemizirati oko toga, dokazivati i slično, nego ljudi jednostavno se povuku, prešute i to prođe. I oni koji su, hvala Bogu, nisu smrtno stradali, ali su imali teške posljedice, oni to isto govore privatno, ali ih nema nigdje u mediju. Eksperimentalna faza koja bi trebala trajati 5 godina za novo cjepivo još nije dovršena. I mi smo se, dakle, nalazimo još u fazi ispitivanja učinkovitosti cjepiva i fazi, dakle, konstatiranja njegovih nuspojava. Ne govori se da se pokazalo u međuvremenu da cjepivo ne štiti od zaraze, da oni koji su zaraženi, oni koji su
se cijepili, da se oni opet zaraze, da prenose zarazu, a onda pitanje što su uopće dobili cijepljenje. Posebno ako već imamo studije koje pokazuju da je svako cijepljenje umanjuje učinkovitost imunološkog sustava organizma da se može nositi sa izazovima sam. Prema tome, može se dogoditi da jednostavno ljude koji se cijepe po napucima stalno svaki 6 mjeseci, da jednostavno njihov imunološki sustav bude ovisan o cjepivima, a pošto stalno izlaze novi virusi, nove kombinacije i slično, dakle, nemoguće se od toga potpuno zaštititi. Porijeklo virusa se nije do kraja raščistilo, imali smo onu priču da je nastao iz laboratorija u Wuhanu, pa se onda ta priča proglasila teorijom zavjere, a onda su Amerikanci opet povukli da ipak nije teorija zavjere, pa su napali Kineze da je nešto tu stvarno bilo i svakako to se nije raščistilo. Međutim, to je jedno važno pitanje, jer ako je stvarno cjepivo proizvedeno u laboratoriju da se to dokaže, onda je cijela ova priča montirana da netko na tome zaradi politički, ekonomski i što ja znam na koje sve načine. Ono što su u međuvremenu ustanovilo i prodali u široku javnost jest da širom svijeta postoje biolaboratoriji koji mogu stvoriti razne bolesti po mjeri naručitelja. To je dakle nešto što pokazuje da danas imamo jedan oblik ratovanja, to je biološki rat, koji evo, dakle, oni su gospodari tih laboratorija, mogu koristiti bolesti kao sredstvo obračunavanja sa neprijateljem ili jednostavno kao sredstvo provedbe svojih planova. Imamo neobičajan porast umrlih, znači kad gledamo statistike od cijepljenja do danas, vidimo da je evo ova protekla godina, sad koja završava, da je ovih 10 mjeseci ogroman porast broja umrlih koji se ne može objasniti, dakle, nekim redovnim putem. Znači, najlogičnija pretpostavka da ima poveznicu sa cijepljenjem. Svima su poznate nenadane smrti mladih ljudi, posebno sportaša, miokarditis, ja znam i slično, i imamo sad posebno iskovane termine koji to pokrivaju, dakle, to je isto novina koju nam je donijela ova, dakle, korona, to je cjepivo. Neke države čak sad preporučavaju da se ne cijepi osobe mlađe od 30 godina, a nedavno su prije pola godine govorili da treba cijepiti djecu. Znači sad se ti snađi u tim proturječnim informacijama. Postavlja se pitanje koliko će ljudi stradati na duge staze, ako sad kratkoročno vidimo posljedice, što će se dogoditi na duge staze, jer kažu da će pravi učinci biti vidljivi tek nakon 10 godina kod onih koji su se cijepili. Prema tome, pitanje hoće li se o tome uopće voditi evidencija i, dakle, i pitanje kakve će to posljedice izazvati. Vezano s ovim se postavlja pitanje tko će ovim ljudima dati zadovoljštinu, oni koji su stradali od cijepljenja. Bilo da su imali male nuspojave, bilo velike, bilo da su imali kobne posljedice. Osiguravajuće kuće u Francuskoj već su se obranili od zahtjeva za odštetu sa opravdanjem da kod cijepljenja nije bilo prisile, nego da se radilo jednostavno samo o mjerama i preporukama. I da je onda svatko se cijepio na svoju vlastitu odgovornost i da one nemaju ništa sa nikakvom odštetom, nikakve veze. Nesumnjivo će i drugi akteri ove priče, posebno političari i liječnici koji su bili u službi, reći isto, opraće ruke na elegantan način, to nije bio zakon, nego su to bile mjere i preporuke, koje su jasno išle do apsurda, da su mene jedanput primjerice zaustavili na pazaru i rekli zašto ne nosim masku. Pazar je otvoren, ali evo, dakle, bili su ovi civilni redari, kako se zovu, i oni su donijeli tada uredbu da se na ovom pogonu na bazaru niko ne može pojaviti bez maske. Pa sam ja rekao, pa šta će to ne prevedite? Najbolje. Dakle, ako je to tako. To znači da niko za ništa u konačnici neće odgovarati ako se mi, dakle, ako su uperu ruke na račun mjera i preporuka. Pred par dana sam susreo jednog odvjetnika koji mi u razgovoru kazao da se cijepio pod pritiskom okoline
i iz razloga da bi mogao obavljati svoj posao. Nakon toga on koji je sportaš bio nekoliko mjeseci bez snage i osjećao se nikako. Nije mogao normalno funkcionirati. I sada je ljut zašto su mu i u crkvi govorili da se cijepi, a nisu branili njegovu slobodu izbora i kritičkog promišljanja. Snježana Majdančić-Gladić, teologinja iz Sjeverne Hrvatske, je nedavno napisala: sve više oni koji javno priznaju da su promicanje strogih mjera protiv bolesti COVID-19 i zagovaranjem nužnosti cijepljenja pogriješeni, a među njima se vjerojatno mogu pronaći oni koji to iskreno čine, ali i oni koji potiče strah da će možda u bližoj ili daljoj budućnosti biti kazneno progonjeni. Znači, sad se neki boje, evo, zato da ih ne snađe kazneni progon, a svjesni su odgovornosti koju su preuzeli, dakle, tjerajući i uvjeravajući ljude da se cijepe. Stoga ona ističe: kao svima vidljiv zaključak proizlazi da je hijerarhijska crkva činila krive korake, počevši od uskrate svete mise i sakramenta ispovjedi za narod, do opravdavanja cijepljenja i covid potvrda, pa se valja pripremiti na mogućnost da će zbog toga morati položiti račun. Do sad još nismo uočili da se itko iz njezinih redova ispričao zbog tih krivih poteza, a mislimo da je to potrebno. Naime, nama je vjernicima samo po sebi razumljivo da treba opraštati, to bez zadrške, kako je milosrdni Otac oprašta grijehe svakome tko se iskreno kaje. Međutim, ako iskrenog priznanja grijeha nema ni materije koja bi se mogla oprostiti, pa grijeh ostaje. Tako grijeh priječi izmirenje s Bogom i s crkvom. U tom svijetu možemo reći da je važno za pravo jedinstvo naroda Božjeg da svi oni koji su pridonijeli širenju zla, iako su to učinili uglavnom u neznanju, su uvjerenje da čine dobro, priznaju da su pogriješeni. Kraj dan. Jasno, tu bi trebali prednjačiti neki biskupi, kao što je subotički biskup, koji je, evo, dakle, rekao da će suspendirati svakog svećenika koji, evo, se ne cijepi u danu roku. I on je sad postao beogradski nadbiskup. Ne radi se, dakle, toliko o traženju osobne satisfakcije onima koji su bili napadani, sramoćeni i diskriminirani kod traženja isprike, nego se radi o zadovoljenju pravednosti i spriječavanju da se nešto slično ne ponovi. Pokajnicima su otvorena vrata, ali trebaju se iskupiti riječima i još više djelima. Ne možemo se pomiriti sa ovom novom zdravstvenom nepravdom, jer ih već i previše imamo, a koje su nam nametnute. Tako imamo nekažnjavanje komunističkih zločina koje nosimo svi, dakle, evo, na srcu, teret koji nas sve opterećuje. Imamo nekažnjavanje agresorskih zločina u ratu za neovisnost i nametanje suživota sa zločincima. Imamo gospodarske pljačke od osamostaljenja koje nisu bile kažnjene, sankcionirane, opet je pravda izmislila. Medijsko ponižavanje i izrugavanje sa osnovnim vrijednostima morala i vjere koje se nastavlja i, dakle, nesmiljeno, i to je nešto, dakle, gdje vidimo da se jedna nepravda nadovezuje na drugu. Grešniku, ako se kaje, treba oprostiti, ali zločin treba okajati i štetu nadoknaditi. Zato isprika nije sama dovoljna po sebi, ali ona jedan početak. Zadužili su nas svi oni koji su bojkotirali i kršili nepravedne korona mjere. Zato, evo, oni koji su bili prozivani da su, evo, da izgledavali lažne potvrde, nisu činili u biti ništa loše. Zato jer su oni usluživali veći zakon, dakle naravni zakon, Božji zakon, a oglušili su se na onaj nepravedni zakon. Jer kada je zakon protuljudski, onda ne samo da ga ne smijemo provoditi, nego smo ga dužni kršiti. Otpor je moralna obaveza i građanska dužnost svakog od nas da se spriječe gore posljedice i zaustave protuljudski naum. Ako svatko da svoj doprinos i Bog će nam pomoći, moći ćemo biti u miru sa svom savjetom i stanje će se prije ili kasnije stubokom promijeniti na bolje. Na koncu zahvaljujem Bogu na svima koji su se u proteklom mračnom razdoblju unatoč svih ucjena i stavljajući na kocku puno toga borili za istinu i slobodu. Bili su mi svijeta uzor, jaka potpora
i mnogi su me obogatili svojim prijateljstvom. Među njima, evo i autor ove knjige. Maske su pale i vidjelo se na koga se može stvarno računati. Prekrasno iskustvo bilo surađivati i družiti se s njima. Hvala. Bravo.